Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. U današnjoj recenziji Casino slot igara govorimo o igri pod imenom Juicy Fruits. Kada jednom pročitamo njezino ime, gotovo je suvišno opisivati izgled i tematiku koju posjeduje, jer je odmah jasno da se radi o igri voćne tematike, kreiranoj za sve ljubitelje slatkog, ali i velikih dobitaka. U ovoj igri također postoje wild i scatter simboli, a načini na koji oni funkcioniraju pomalo se razlikuju od ostalih slot igara. Wild simbol krune mijenja sve ostale simbole osim skatera i povećava šanse za dobitkom, ali osim što zauzima jedno polje, on može doći u većoj verziji koja je 2 sa 2, 3 sa 3, 4 sa 4, pa čak i 5 sa 5. S druge strane, ako igrač otvori 3 skater simbola dijamanta u jednoj vrtnji, dobit će 6 besplatnih vrtnji. U tim vrtnjama postojat jedan wild simbol koji će zauzimati nasumična mjesta, ali svaki put kada igrač skupi 3 skatera u tim vrtnjama, dobit će još besplatnih vrtnji, te će se wild simbol povećati u svojim dimenzijama. Ovdje vidite kako je to izgledalo u našoj bonus vrtnji. Vrijedi istaknuti da što je veći wild simbol, to su i dobici isplativiji, a jednom kada igrač dođe do maksimalne veličine wild simbola, može doći i do nevjerojatno velikih novčanih iznosa. Nakon ovih zabavnih i jedinstvenih bonus vrtnji, pokrenuli smo se RTP-u igre. On iznosi 96,51%, što je također odlično jer je neki maksimalni RTP slot igara koje se danas mogu pronaći oko 97%. Sve što smo do sad vidjeli i rekli o ovoj igri uglavnom je bilo pohvalno, stoga bismo je preporučili i vama ako tražite jedinstvenu, zabavnu i u konačnici isplativu slot igru za sebe. Što se ovog videa tiče, to bi bilo to, a za još ovakvih sadržaja se pretplatite na naš kanal. Pozdrav do idućeg videa.